Dobar dan, poštovani gledatelji. U sljedeće 3 godine na području Osječke gospodarske zone Jug izgradit će se novi trgovački centar tvrtke Lesnina, jedan od najvećih u zemlji, a čime bi se trebalo otvoriti i 100 novih radnih mjesta. Danas je potpisan ugovor između predstavnika tvrtke i grada Osijeka o kupoprodaji građevinskog zemljišta vrijedan 8 milijuna kuna, a procijenjena vrijednost ukupne investicije je preko 112 milijuna kuna. Grad Osijek i Lesnina zamijenit će zemljišta. Naime, zemljište u vlasništvu grada Osijeka je procijenjeno na 7,8 milijuna kuna. Lesnina je ponudila vrijednost od 8 milijuna i 10 tisuća kuna. Govorimo o zemljištu, kao što možete vidjeti, između južne obilaznice i S-ceste. A Lesnina će nama za uzvrat u toj zamjeni zemljišta dati zemljište na području Retvale Jug, gdje grad ima potrebe građenja, vrijedno 4,5 milijuna kuna. Ipak smo trebali tu novu lokaciju da odradimo taj centar veličine 20.000 kvadrata u prvoj fazi, to je planirana Lesnina Brand, a u drugoj još 10.000 kvadrata, to je taj Memax s kojim smo sad pred kratkom isto u Rijeki krenuli isto uspješno, prvi bio u Zagrebu. Prema posljednjim epidemiološkim podacima, Osječko-baranjska županija ima 129 novih slučajeva zaraze koronavirusom od 443 obrađena uzorka. U zadnja 24 sata umrle su 2 osobe iz Osijeka u dobi od 80 i 81 godine. Hospitalizirano je 100 pacijenata, od kojih je 17 u respiracijskom centru. U samoizolaciji je 738 osoba. Vrijeme je radosti, veselja i darivanja naših bližnjih, a posebno onih u potrebi. Osječkim beskućnicima, korisnicima Centra za prihvat beskućnika, dodijeljene su božićnice u vikarijatu Osječko-đakovačke nadbiskupije. Došli smo tradicionalno već posjetiti onu najranjiviju i praktički one najugroženije u našem društvu, ali naravno s porukom da nisu sami, dakle da mislimo na njih, i praktički iz tog razloga donijeli smo i određene simbolične poklone za njih, ali grad je i ove godine izdvojio po 300 kuna za svakog od njih božićnice. Djed Božićnjak je svratio do Vukovara. Stigao je svojim djedomobilom, kojeg je pokazao i vukovarskim mališanima, koji su dobili paketiće. U školama i vrtićima paketići su ovih dana podijeljeni po razredima i skupinama, dok su sinoć na red došla i djeca koja ne pohađaju vrtiće ili ne idu u osnovne škole na području grada. Tradicionalno grad Vukovar i ove godine daruje svoje najmlađe sa božićnim poklon paketićima. Ukupno je naručeno oko 2800 paketića, za što je grad Vukovar osigurao proračunu ove godine 100.000 kuna. Evo, vjerujem da će svi mališani biti radosni. Sport. Košarkaši vrijednosnica Osijek završavaju godinu sa 5 pobjeda i 9 poraza u HT Premier Ligi. U igri su za sredinu ljestvice, odnosno ostanak u društvu najboljih. Posljednji susret u sklopu 14. kola Brokeri su u gradskom vrtu izgubili od ekipe CD Vita Junior rezultatom 79-71. Vrijednosnice su predvodili Topolovica 18 i Lisica sa 14 poena, a CD Vitu Filipović i Šabić svaki po 15 poena. Nakon kratke stanke, Brokeri 8. siječnja gostuju kod ekipe Furnir u Zagrebu, koju su već pobijedili ove sezone. Stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji u noći ujutro biti umjereno do pretežno oblačno, a danju djelomično sunčano. Puhat će slab vjetar sjevernih i istočnih smjerova. Jutarnja temperatura zraka između -5 i -1, a najviša dnevna od 2 do 4 Celzijeva stupnja. U četvrtak će biti umjereno do pretežno oblačno, ujutro ponegdje uz maglu i većinom suho. Vjetar slab jugoistočni. Jutarnja temperatura između -5 i -2, a najviša dnevna od 2 do 5 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Hvala na pozornosti. Doviđenja.